Svaka misao je važna. Svaka misao utječe na sve. Naše misli oblikuju naše lice i daju mu izraz. Naše misli određuju naše geste, naš stav i držanje cijelog tijela. Zakoni ljepote i savršenog zdravlja su identični, ovise o stanju duše, to je s drugim riječima o sastavu misli, koje najčešće struje iz nas, na druge i iz drugih na nas. Ogromna snaga misaonih strujanja rasipa se do dana današnjeg. Još gore, neznanjem i doživotnim navikama rade baterije u krivom smjeru. Naglo se pojavljuje zlovolja, zavist, podrugljivost, cinizam, bilo koji oblik ružnog, a onda na vidjelo izbija stvarni sastav misli vođene lošim razmišljanjima. Drugima možda na štetu, ali nama sigurno. Istina je da tuđe misli mogu ući u naše biće kao što smrdljive pare ulaze u našu kuću. Govorio sam sebi bez prestanka. Neću dozvoliti da me niko jebe. I sam sebi ću prokrčiti put iz ropstva, ovisnosti, siromaštva. Prema sastavu naših dnevnih snova. Gomilamo u našoj sudbini zlato ili eksploziv. Što je dublje maštanje i sanjaranje, to je dublje uranjanje. To jače djeluje. Može djelovati tisućama milje daleko. Sve magične snage, kao i elementi telepatije, postižu se na taj način. Bilo koja slika misli mogla bi se, ako izrazimo odgovarajućom jačinom, materializirati. Te su snage prisutne u svakom čovjeku. Svaki dan se pojavljujemo u jednoj fazi postojanja. Oživljavamo se mislima u jedan drugi karakter. Svaki dan u neki drugi, ali sličan svakom danu. Jer naš je program uvijek tu. Ali misli koje najčešće imamo, ponašanje koje igramo, glumimo, odredit će tijelu, maski te uloge, glavnu liniju. Tko se najveći dio svog života uz moć navike tuži, žali, zanovjeta, tko se predaje neraspoloženju, truje svoju krv, upropaštava crte lica, jer u nevidljivom laboratoriju svemira proizvodi otrovno sredstvo. Misao koja kad se stavi u akciju, to jest kad se misli, po nekom neizbježnom zakonu privlači k sebi misli svakog razraženog i bespomoćnog čovjeka i isfrustriranog u čitavom gradu. To znači puniti svoj veliki magnet, svoj duh štetnim, razarajućim strujama i uspostaviti kontakt među svojim mentalnim baterijama i svim drugima iste vrste koji isto misle. Tko misli na krađu i smrt, upada na taj način u mentalni odnos sa svakim kradljivcem i ubojicom na čitavoj zemlji. Svaki čovjek postane onakav kakvim je najčešće navikao sebe vidjeti. Ne smije podnositi da ga drugi formiraju i oblikuju po njihovoj slici misli. Jer njima tako odgovara. Od tud dolazi ideal dobrog djeteta ili krijeposne žene. Što je fakat ženstveno? Saznat ćemo tek onda kada žene počnu biti ono što jesu fakat. Onda će svijet biti psihički odjednom dvostruko bolji nego danas. Kada muškarci
koji bi, kako to dolikuje, sam trebao odrediti sebe. Ideal samog muškog određuje prisilni ideal ženstvenosti. Oprezni ljudi koji na sve misle, koji sve predviđaju, upadaju stalno u klopke, jer kada računaš na poteškoće i prepreke, time ih stvaraš. To je snažna navika. Da izgleda da je gotovo neistrebljiva. Sve ovo što govorim također vrijedi i obrnuto, crno i bijelo. Ovo sve se može reći naopačke i opet će biti istinito. To je paradoks. Ali sad govorimo na ovaj način, a ne na onaj drugi način. U svakom slučaju, šta god misliš, na sebe navlačiš slično. Ako iznutra misliš na bilo koji oblik zločina, ti čak na sebe možeš navući skrivene strane života, zločinačku stvarnost. Skrivene i nevidljive snage su te koje ti tek stvaraju materijalne uvjete za zločin ovdje, na ovoj strani egzistencije, u ovoj dimenziji. Ako svako jutro sa požudom gledaš televizor, a na njemu ubojstva, provale, skandali, nevolje, virusi, onda privlačiš takvu stvarnost. Nešto kao princip transurfinga. Privlačiš na sebe nevidljivo iste vrste. Kontaktiraš na taj način sa redom duhovnog događaja, pa si tako pod udarom njegovih struja, tjelesno lakše izložen njegovom utjecaju. Vjerovatnije je da te pogodi nešto iz područja strašnog. Ako iz godine u godinu dok jedeš gledaš loše vijesti na televiziji. Tada dok jedeš u stanju si pasivnosti i potpuno si otvoren za energije da ulaze u tebe. Možda će se pokazati da nije tako staromodno, kako to misli neko, da djetinjasti sabrani narodi istoga dan radije počinju himnom suncu ili pozdravom suncu ili sa omom, umjesto da pale vijesti na televizoru. Stvarno struji i nevidljivom u struju nižeg, ako imamo loše misli, jezovitog i prostog. Onaj tko uranja svoj duh u to, bio kao samo zainteresirani gledalac, taj je blizu nišana. Ali onda kada je kontakt jednom uspostavljen sa otvorenom strujom, unutra ulaze elementi zla i zločina. Tko voli čitati novine umjesto televizora, crnu kroniku, taj će kao i njegova kuća biti više izložen sranjima i crnoj kronici. On i kradljivac se sastaju, jer obojica plove u istoj misaonoj struji, a da ni jedan ni drugi nisu svjesni moći koja ih spaja. Ali nijedna moć nije toliko neodoljiva kao upravo ona o čijem utjecaju baš ništa ne znamo. Probajmo joj ne pružiti otpor uopće. Tko misli 10 sekundi na nešto odvratno i jezivo, nešto što nekom drugom može prouzročiti bol i očaj, pokrenuo je snagu od koje će i sam nešto privući na sebe. Tko 10 minuta misli na nešto lijepo, što drugo može prouzročiti veselje, pokrenuo je snagu od koje će i sam nešto privući na sebe. Što duže netko, bilo u dobru ili zlu,
usmjeri svoj duh na neku stvar, to više jača tu nevidljivu stvarnost. Ona mora stalno pothranjivana novim misaonim silama u vidljivom svijetu, koji je najgušći stupanj nevidljivog, napokon sazreti u djelovanje veselja ili boli. Usmjeriti duh namjerno i čvrsto na jedan cilj, jedno namjerno raspoloženje, na primjer vedru odlučnost, moći usmjeriti toliko dugo koliko želiš, to danas nije često. Na što sve ljudi danas uopće misle? Na to kako će dobiti plaću, na kvalitetu piva, možda na izgled. Kod žena nailazimo na uvijek iste interese. Novi modni časopis, frizura, ručak. To je stalno u prvom planu. Pozornost uz praznu pozadinu, koja nije dovoljno jaka da prisili život na istinsko postojanje. Jedino ga rastrgne u prijepodneva i poslijepodneva, kojima se pojedinačno i polako može i treba okrenuti leđa. Stanje duše u kojem smo najčešće, snaga je koja se okreće događaje za nas ili protiv nas. Ima ljudi koji su rođeni sa dušama bez poleta, cilja i puta, tako da uopće nisu u stanju brinuti se o sebi. Ne mogu čak zadržati niti nasljeđe. To su školski primjeri za onaj drugi oblik mišljenja koji izaziva neuspjeh. A drugi opet ljudi, iako rođeni u bijedi, gomilaju bogatstvo od samog početka. Oni usmjeravaju svoje misli, bace sve na svoja htjenja, na jedan cilj i imaju uspjeh. Ako se zarađivanje novca uopće može nazvati uspjehom, nastajanje svakog poduhvata počinje u fantaziji, u ideji. Onome kome je uspjelo da od položaja skromnog namještenika postane gazda u nekoj firmi, taj je duhovno bio ispred svog položaja. Čim je savladao jednu stepenicu, već se vidio na drugoj. Tko se može podnositi da čisti podove i ribave ceove, da mu je to posao, taj se drugčije nikada nije ni vidio. On nije nikad psihički napustio granicu čišćenja WC-a. On sigurno zavidi drugima, kojima je bolje. Želi nešto što oni imaju. Ali taj nikada u sebi nije rekao, ja ću se osloboditi ovog zanimanja. Popeću se do nečeg čistijeg i većeg nego što je pranje WC-a. Sama zavist ne tjera naprijed i tako ostane čitav život perač WC-a. Tko je skroman i najljepše stvari na svijetu gleda previše visoko nad sobom kao nešto nedostižno. Tko sebe vidi na dnu stepenica, bijesan na sve koji su iznad njega, taj će vjerovatno i ostati na dnu stepenica. Svaka duhovna ovisnost u kojoj proboravimo neko vrijeme dovede nas u životu do onih stvari koji odgovaraju toj ovisnosti. Tko stvori plan za jedan poduhvat, jedan posao, jedan izum, taj stvara, kreira, formira nešto u nevidljivim elementima postojanja, što je tako stvarno, kao stroj od željeza ili drveta. Taj plan, taj pothvat, navlači na sebe nevidljive snage za njegovo ostvarenje. Snage koje se konačno materializiraju u stvarnost, u 3D stvarnost. A tko se naprotiv plaši nesreće, tko živi u strahu od bilo kakvog zla, tko očekuje nesreću, taj stvara takvu sliku misli, tihu snagu, koja po istom zakonu privlačenja sakuplja oko sebe štetne i razarajuće elemente. Uspjeh i neuspjeh dolaze iz istog zakona koji može biti na raspolaganju svakom, kao što je ruka čovjekova
sposobna nekog spasiti od utapljanja ili ga još dublje gurnuti u vodu. Kad god nešto mislimo, gradimo nešto iz nevidljivih supstanci što vuku na sebe snage koje nam pomažu ili nam štete. Ovisi o karakteru misli koje smo izaslali u beskonačnost. Kamen temeljac svih uspješnih napora u ovoj i u svakoj drugoj dimenziji. Nikad zamišljati nešto nemogućim. Nikad na prvi impuls odbaciti ideju. Makar ona djelovala najnevjerovatnija, divlja, smiona. Treba najprije pričekati da se skupe instinkti, jer oni nisu uvijek prisutni. Tek tada će se možda izdići ona fina jeza zore, u kojoj sudjeluju samo oni koji stoje na početku stvari. Najveće i najčistije čudo, kad bi ga svi mogli vidjeti, trajalo bi samo trenutak i propalo bi glatko kroz mozak čovječanstva. Što je misao više zapanjujuća, fantastičnija, moraju se ostaviti više vremena za djelovanje, da se realizira. Vikati odmah nemoguće, jer nešto izgleda nemoguće. Znači njegovati sudbinu u kojoj je to stvarno nemoguće. Tu je svijest puna zatvorenih vrata prema beskrajnom. Unutra i vani ostaje usamljeni mali čovjek. Nikad ne očekuj bolest. I nikad ne očekuj bolove za sutra, pa makar danas bolovi bili jaki. Za sutra očekuj samo zdravlje i snagu. Drugim riječima, zdravlje, ljepota i snaga moraju postati tvoj istinski dnevni san, jer on mnogo bolje izražava tvoje pravo stanje duše nego obična nada i očekivanje.